Vlado Vince, tehnolog u kulturi. Dakle, koji su to 3 lekcije iz New Yorka? Hvala. Znači, 3 lekcije o kojima smo danas pričali su kada radimo sa medijima iz perspektive kulturnih institucija, da je jako bitno da ne koristimo tehnologiju samo zato što možemo. Tehnologija nije rješenje za sve. Drugo, da trebamo znati svoju publiku i kako joj pristupiti. I treće, da svrha definira pristup. Znači da ono kako ćemo pristupiti korištenju tehnologije ili medija iz perspektive kulturnih institucija treba biti podrška našoj glavnoj misiji koja je dovođenje ljudi na umjetnička događanja i nekakvo iskustvo uživo. Dakle, kako lideri, marketinški stručnjaci, developeri mogu pronaći zajednički jezik i unaprijediti suradnju? Mislim da je najbitnije da sa ove strane stola razumijemo koji je zapravo naš krajnji cilj i da sve ono što dodajemo našem procesu bude u svrhu ostvarivanja tog cilja, a ne nešto što radimo samo zato što to rade i drugi. Dakle, da budemo ponovno autentični, to je nekako danas poruka koja se ovdje proteže cijelim ovim panelom. Apsolutno, i mislim da ja sam naučio toliko od različitih drugih ljudi koji su govorili jutros, koliko je to relevantno u svim drugim branšama. Moja branša je vrlo specifična, kulturni sektor, ali svi se zapravo bore sa istom stvari i mislim da ako se držimo onoga što zaista znamo, bit ćemo i autentični. Imate iskustvo rada u New Yorku, gdje vi vidite Hrvatsku na toj mapi? Pa ja Hrvatsku vidim kao i zapravo i ostali govornice na neki način, na nekim mjestima malo iza, ali nekim drugim lokacijama čak i ispred naših kolega u Americi. Mislim da je prvenstveno digitalna kultura u Hrvatskoj na neke načine u smislu korištenja sa strane korisnika ispred američkih, pogotovo u korištenju nekih financijskih aplikacija. Tako da zapravo možemo učiti jedni od drugih i zapravo se ne bismo trebali stavljati u perspektivu da smo loši ili slabiji od ostalih, nego surađujemo, učimo jedni od drugih i svima ćemo nam biti bolje. Kako vam je danas ovdje na Somoborcu i što mislite o ovoj nagradi? Ovdje mi je fenomenalno, prvi puta upoznajem razne ljude, učim što rade i baš je uzbudljivo biti na ovom događanju. Pratit ću dodjeljivanje nagrade i mislim da je ovo nešto na što trebamo biti ponosni u Zagrebu i da što više ljudi treba doći. Hvala vam puno. Hvala.